Ismet Okanović sa radošću se sjeća prvih dana povratka u Lupe i okolna mjesta na području Zvornika. Svi smo tada disali jednom dušom, pomagali se i mnogo više poštovali. Sjećam se dobro kad smo ušli prvi dana, ovdje nas je ušlo dosta. Došli smo u Murata Lupića kuću prvi puto i tu smo se zakonačili i tu smo ostali da budemo. Prvi dan je im bilo puno, puno pa su se razišli. Mi smo ostali nas kjeno možda destero. I tu smo mi bili, tu nam je dolazila i humanitarna neka i tu smo počeli kuhati i ostati, krčiti njive, čistiti oko kuća. Bilo je Srba tu u kućama još i tako da smo uspjeli da ostanemo i da kuće popravimo i sve. I baš ovdje je mog oca kuća ovaj. I eto tu smo došli da čistimo, ja i moja sestra Mina, prvi smo došli i tu smo eto bile. Oko 10 dana nisam išla kuć, pošto sam oša vratila se opet i bili smo, dugo smo bili. Počeli su i kuće praviti i tako da smo krčili i svega je bilo. Namučili smo se pravo, ali hvala dragom Allahu da smo sad svoji na svome. Kažu, tada su svi disali jednom dušom, je li istina? Jeste, jeste, istina je kad idemo da krčimo bašću nečiju, da čistimo, da kupimo granje, svi smo tu bili. Kad se vratimo da nešto skupimo, da pojedemo, svi smo dijeli. Ako je imao kafe neko je donio, svi smo je zajedno pili. To je bilo jednom dušom, dihalo se. Ima li danas naroda u Lupama? Kakav je život? Pa kako da ti kažem, ja sam malo niže dolje, ja sam ovdje rođena, ali tu sam blizu Judota. Pa ima, ko hoće skijem lijepo, ima, živi se, da se živi ko prije nije, ali eto dobro je, hvala Bogu na svome smo. Rijetka su mjesta u Podrinju koja u kontinuitetu od prve godine povratka do danas obilježavaju svoj dan povratka. Međutim, naselja Lupe, Hamzići i Ramići već 21. godinu u znak sjećanja upravo na 9. mart 2001. godine prigodnim programom sjećaju se tih teških, ali istovremeno i radosnih dana. Meni je čast i zadovoljstvo da zahvalim se džematlijama, mještanima ova tri naselja, Hamzići, Ramići i Lupe, da oni evo obilježavaju svake godine godišnicu povratka u svoje prijeratno mjesto. I evo ove godine se napunila 21 godina od povratka u Lupe. Oni to već tradicionalno obilježavaju na jedan fin način, vjerski prije svega način, učenjem Jasina i Kelime Tevhida, našim šehidima, njih 14 ovdje koji je odvedeno iz naselja Lupe, ali evo svim našim šehidima iz ovih mjesta, iz našeg džemata Đulića, koji se svake godine sjetimo učenjem Jasina i Kelime Tevhida. Ovo je naravno za svaku pohvalu, evo čestitam im 21. godišnicu povratka. Svih ovih godina sam zajedno s njima ovdje, dijelim ovu njihovu radost. Taj dan 2001. godine kada su se vratili ovdje, to je bio veoma težak period, veoma težak dan za njih. Oni su to prebrodili, preživjeli, vratili se ovdje sa puno emocija i evo i 21. godinu su oni tu, obilježavaju na ovaj način i sve im čestitke na tome. Predsjednik savjeta mjesne zajednice Kučić Kula kojem pripada naselje Lupe ističe da su prvi dani povratka bili puni euforije i entuzijazma. Ali nažalost, posljednjih nekoliko godina sve teža ekonomska situacija navela je mnoge da napuste ove krajeve, posebno u zadnje vrijeme kada se uz ekonomsku sve više pominje i sigurnosno bezbjednosna situacija. Šta reći? Danas je stanje normalno mnogo bolje nego u vrijeme dana povratka. Kad se samo sjetim tih vremena, kada smo se vraćali ovdje, gdje niste mogli dobiti ni jednu jedinu prostoriju u svojim vlastitim domovima, jer su bila naseljena od strane Srba, koji su također izbjegli iz svojih nekih naselja sa prostora federacije. Život u Lupama se poboljšao, kao što rekao, u odnosu na te dane povratka. Možete i sami primijetiti da su kuće sve u suštini obnovljene, međutim, sama ekonomska situacija je vrlo nezgodna i, hajde da kažem tako, i teška. Mali broj ljudi je zaposlenih. Omladina odlazi u zemlje zapadne Europe. Sve to nam pokazuje da je ovaj život veoma, veoma težak. Ne znam šta bih posebno mogao istaći kao
pozitivno u ovom kraju jeste borba ovih ljudi da opstanu na svojim ognjištima, da se ne iseli svo stanovništvo. Međutim, u zadnje vrijeme vidite i sami da se pojavljuje loš trend nekakvih bezbjedonosnih situacija, nekakvih provokacija, spominjanja priča o nekakvim ratovima u Bosni i Hercegovini. To dodatno pogoršava situaciju u ovim povratničkim naseljima i vjerujte da narod, čini mi se, sa nekakvim strahom ovdje još uvijek živi. Isto tako kao i 2001. godine kada se vratio u svoja prijeratna ognjište. U ova tri naselja živi oko 100 porodica. Djece, hvala Bogu, još uvijek ima. Međutim, ako se ovako nastavi ovakva situacija, mislim da će ovo biti pust kraj. Obilježavanje godišnjice povratka u naselja Lupe, Hamzići i Ramići završeno je svečano, uz zakusku i ručak te prepričavanje brojnih anegdota o prvim danima povratka.